mora se surađivati sa sva tri konstitutivna naroda, jer na Daytonu i ideji konstitutivnih naroda i njihove ravnopravnosti počiva trenutna BiH. Međutim, postoji velika razlika između suradnje unutar BiH u pitanju institucija i rješavanja neravnopravnosti političkog položaja Hrvata u BiH i slavljenja nastanka Republike Srpske na kojoj je nazočio Milorad Pupovac.